Vidimo demo pilota u pripremi za izvođenje petlje prvog manevra danas. Da bi izveo inoman manevar s višlom petlji, međutim u gornjoj točci pilot će zaustaviti avion i poluvaljkom ga okrenuti u normalan let. Odmah potom avion ubrzava na brzinu za izvođenje stall turna. Pilot će postaviti kut okomito na zemlju, te će potom izvesti okret oko vertikalne osi aviona i opet nastaviti punom snagom prema zemlji. Sva krv iz glave odlazi u ruke i noge, tako se u negativnom opterećenju sva krv vraća nazad u glavu. Svi manevri koji ste vidjeli danas u ovoj prezentaciji su manevri koji izvino kako bi se pripremio za sljedeći element. Vidimo uvođenje u petlju sa skretanjem za 90 stupnjeva, opterećenje ovo na manevru kao i ostalim manevrima u programu je najmanje 4 puta veće od sile gravitacije. Vertikalni valjak u gornjoj točci ima idealne uvjete za izvođenje sljedećeg manevra. Dame i gospodo, petlja s graničnim valjkom, učeći nadporučnika Darka Belančića. Odmah zatim pilot će izvesti penjoći valjak, te potom prevrtanje s vaše lijeve strane.